Izvršena je primopredaja dužnosti između dosadašnjeg glavnog imama Međusa Islamske zajednice Novi Pazar, doktora Envera Efendije Omerovića i novoimenovanog vede glavnog imama Džanana Efendije Kamešničanina. Primopredaju je obavio predsjednik Mešihata Islamske zajednice, muftija dr. Mevlud Efendija Dudić. Osim predstavnika Mešihata, prisustvovali su i čelnici muftijstva Sančičkog i Novopazarskog Međusa. Muftija Dudić rekao je da je dr. Omerović u gotovo 8 godina organiziran vjerskog života na području najvećeg međlisa postigao značajne uspjehe u koordinaciji s predsjednikom međlisa Enesom Efendijom Ibrovićem, te da će u historiji novopazarskog međlisa biti upisan kao jedan od najuspješnijih glavnih imama. Efendiji Kamešničanin uputio je korisne savjete za uspješno organiziranje vjerskog života na području međlisa, naglasivši da ključ uspjeha u svakom poslu, pa i ovako kompleksnom, jeste vrijedan rad, savjetovanje sa pretpostavljenima i iskusnijima, te lijep odnos s kolegama. Efendija Kamešničanin zahvalio je na povjerenju koje mu je ukazano i lijepim riječima koje su o njemu kazali prisutni, uz obećanje da će dati maksimum uz pomoć rukovodstva Mešihata i iskusnih kolega kako bi nastavio uspješno organiziranje i unapređenje vjerskih aktivnosti na terenu.